Na sjednici je ukupno predložen 21 amandman koje je pojasnio ministar pravosuđa i uprave Županije Posavske Pero Radić, čime bi se mijenjalo odnosno brisalo 40 članaka postojećeg Ustava. Ovim izmjenama Ustava Županije Posavske u potpunosti su se ispoštovale presude Ustavnog suda Federacije BiH iz 2018. godine. Kad je u pitanju naš članak 2 Ustava i članak 10 stavak 1 Ustava Županije Posavske, kada je u pitanju konstitutivnost naroda, tako da su sada kod nas konstitutivni narodi pored Hrvata i Bošnjaka i srpski narod, što je sigurno jedan veliki doprinos u radu kako vlade, tako i Skupštine Županije Posavske. I naravno članak 10 stavak 1 kada su u pitanju jezici konstitutivnih naroda, pored hrvatskog, bosanski jezik je također dakle uvršten u Ustav Županije Posavske i isto tako pisma, ćirilica, službena pisma su ćirilica i latinica. Izmijenjeni su i članci koji se tiču teritorija Županije Posavske. Umjesto općina koje su dolazile ranije po Ustavu u sastav Županije Posavske, sada je to izričito navedeno da su to općina Domaljeva Šamac koja je 1998. godine priznata kao novoformirana općina u Federaciji Bosne i Hercegovine, općina Odžak i općina Orašje. Također, mehanizam vitalnog nacionalnog interesa je ugrađen u naš županijski ustav, što je veliki pomak u odnosu na dosadašnje stanje, ali želim naglasiti da sve one manjkavosti koje smo imali u ustavu Županije Posavske smo nadomještali iz federalnog ustava. Dakle, nitko nije bio zakinut. Svi amandmani su usvojeni jednoglasno, a na sjednici je istaknuto kako će taj čin ojačati odnose u županiji. Smatram da su ovdje dobila na značenju sva tri konstitutivna naroda i da sada uistinu možemo kazati da imamo zasigurno najbolji ustav u Federaciji Bosne i Hercegovine s ovim amandmanima. Normalno da ćemo raditi i pročišćeni tekst ustava, da ćemo imati razumljivije članke pojedinih odredbi ustava, ali u svakom slučaju je nešto čime možemo biti ponosni. Današnji dan je veliki dan i želim da izrazim svoje zadovoljstvo i ovo je velika politička pobjeda svih nas i svih onih koji su učestvovali u donošenju izmjena Posavskog kantona. Sljedeće je i jedna od najvažnijih tema broj 30, članak broj 30, po kojem sve stranke, neovisni kandidati i građani mogu uputiti nama kao Klubu Bošnjaka svoj prijedlog da amandmanima možemo djelovati na ovaj danas donošeni Ustav Posavskog kantona. Danas je ovdje bilo jedan festival demokracije i iskazujem zadovoljstvo da su svi zastupnici jednoglasno podržali sve amandmani koji će kreirati i koji su kreirali promjene Ustava. Ustav kao najveći pravni dokument, temeljni akt koji će u budućnosti svakako donijeti određene promjene. Izmijenjeni Ustav Županije Posavske stupa na snagu u ponoć.